lijepo, dobro večer svima. Evo, malo kasnim, imali smo jedan veliki skup mještana u Vježdovcu. Ja bih rekao jedan radni sastanak gdje smo malo prošli teme što smo napravili prošle godine, što trebamo raditi i tako dalje. Pa smo malo došli u Kajzericu, evo sad smo došli kod vas, sutra isto imamo 3 događaja. Polagano preuzimam malo jači tempo nego gospodin Bandić, ali ja mislim da je Bandić jednostavno, vi njega ne možete prešišati, ali pokušavam, evo, koliko mogu. Želim vas sve skupa pozdraviti, drago mi je da sam ovdje. Jasno je da Vijeće gradske četvrti će uvijek podupirati dobrovoljna vatrogasna društva s našeg područja i ja vam se zahvaljujem zaista na prošloj godini, dakle, dobrovoljnom vatrogasnom društvu Blato, na intervencijama koje ste imali na našem području. Znamo i za vaše goruće probleme, počeli smo to rješavati. Evo, bili smo, imamo jedan prostor za vatrogasno spremište ovdje, ja bih rekao u produžetku, dakle, uz nasip. Ono što sada, bili smo u podružnici vodoopskrbe i odvodnje gdje je rečeno da njima taj prostor ne treba, pa će poslati jedan nacrt gdje će nam preporučiti da bi postavili površinu, a vi ćete onda ucrtati dakle, to vatrogasno spremište i ujedno i dječje igralište. Dakle, time bi onda zatvorili priču i sa dječjim igralištem. To su dva goruća problema, ja bih rekao, u naselju Blato. Ovo sve smo drugo asfaltirali što se da asfaltirati, ja mislim da nije ništa ostalo. Ako je nešto ostalo, to ćemo ove godine. U svakom slučaju, želim dobrovoljnom vatrogasnom društvu Blato puno uspjeha u radu, što manje intervencija i neka vas dragi Bog čuva sve skupa. Hvala lijepo.